Uvaženi državni tajniče sa suradnicima, kolegice i kolege. Ova tri zakona o kojima danas raspravljamo, Zakon o turističkim zajednicama, Zakon o članarini u turističkim zajednicama i Zakon o turističkoj pristojbi bi trebao biti alat Ministarstvu turizma, Hrvatskoj da idemo k cilju da razvijamo turizam, da razvijamo upravljanje turističkom destinacijom, da razvijamo i predstavljamo i one regije i krajeve koji trenutno nemaju razvijen turizam, bar nemaju u onom obliku i količini koju bi mi željeli iz HSS-a. Jer nedavno je ministar se pohvalio kako smo mi dostigli strategijski broj od 20-ak milijuna turista u Hrvatskoj prošle godine, što je lijepo za čuti. Međutim, činjenica da je mnogo njih samo prošlo kroz Hrvatsku ili ono što je još lošije za nas u Hrvatskoj, da mnogi od njih nisu potrošili skoro ništa u Hrvatskoj. Pogotovo tu mislim na onaj dio tranzitnog turizma gdje nama autocestom od Bregane, Zagreba do Bajakova prođe more potencijalnih gostiju turista, da nismo baš puno učinili da ih zaustavimo, da oni skrenu u Vinkovce, Ilok, Slavonski Brod ili Požegu i da na taj način pridonesemo tom turističkom prometu. Također želim reći da nije dobro da se baziramo samo na taj elitni turizam, na hotele 4, 5 zvjezdica, dobro da ih imamo u Hrvatskoj, to je jedan trend koji je u svijetu na turističkoj sceni pa i kod nas dobro da ga razvijamo, ali ono što nas iz HSS-a ne zadovoljava, da nismo postigli kroz to onaj gospodarski učinak. Mi jesmo ostvarili 12 milijardi eura bruto prometa, bruto prihoda od turizma, to čini blizu ili skoro 20% BDP-a Hrvatske. Govorimo to iz razloga što nije dobro da se fokusiramo samo na taj dio i na takav oblik turizma, nego da mi moramo graditi puteve da hrvatsko gospodarstvo, hrvatska obiteljska poljoprivredna gospodarstva, hrvatski obrtnici i poduzetnici sudjeluju u tome sa svojim proizvodima, sa svojim uslugama, sa hranom proizvedenom na hrvatskim njivama. Nažalost, najveći dio, pogotovo u tim elitnim destinacijama, na tanjuru gostuje uvozna hrana i to nismo iskoristili i nismo dovoljno ni truda uložili da to promijenimo. A kada je riječ o kontinentalnom turizmu, ulaganje i rasta broja turista na kontinentalnom području, turistički nerazvijenim krajevima, pogotovo mene zanima razvoj Slavonije, Baranje i Srijema, onda je za pohvaliti da se konačno krenulo u brendiranje, u jačanje te turističke ponude i prepoznatljivosti Slavonije, Baranje i Srijema kao turističke destinacije. Kasni se s tim više od 20 godina i situacija je da i oni koji su se do jučer željeli baviti kontinentalnim seoskim ili kako ćemo već zvati turizmom u Slavoniji su najveći dio njih odselili iz Slavonije jer nisu dobili pravu podršku. Nedavno je u Berlinu predstavljena Osječko-baranjska županija i to je dobro, međutim postavljamo si pitanje sebi i vama, da li je to iz razloga što je prošle godine župan Anušić galamio na ministarstvo i na ministra da nije zadovoljan podjelom novca Ministarstva turizma i Hrvatske turističke zajednice za kontinentalni turizam, jer najveći dio tog novca je završio u Istri, Primorsko-goranskoj županiji, Zadarskoj, a najmanji dio je došao u Slavoniju. A želimo razvijati i Slavoniju, želimo stvarati radna mjesta i u Slavoniji, želimo razvijati, bar se tako priča, i turizam u Slavoniji. I odmah gle čuda nakon toga, evo župan iz Osječke županije na sajmu u Berlinu i lijepo da su se predstavili. Ali šta je sa Vukovarsko-srijemskom županijom, Brodsko-posavskom, Požeškom, Virovitičkom? I oni bi razvijali područje svoje i turizam na svom području. Ja vjerujem da će kroz ovaj zajednički projekat i oni biti uobzireni i da će biti u programu brendiranja Slavonije, Baranje i Srijema uključene i želje i razvoj turizma i na tim područjima. Ali evo, ovo je znakovito da čim je župan zagalamio, odmah evo Osječke županije na sajmu u Berlinu, a zašto nisu bili predstavnici i turistička ponuda iz drugih slavonskih županija? Volio bih čuti odgovor na to i nadam se da se to više neće događati da samo jednu županiju reklamiramo. Ono što želim reći da sam radio jedno istraživanje
kakav mi to imamo marketing, kako imamo u našim turističkim destinacijama u Slavoniji kadrovski potencijal, da li imamo menadžment koji može odgovoriti ovim novim izazovima gdje želimo razvijati i elitni turizam i zdravstveni i cikloturizam itd. I rezultati su porazni. Dionici koje sam kontaktirao najčešće su odgovorili da je nedovoljan potencijal tog turističkog menadžmenta u tim turističkim destinacijama, u tim turističkim zajednicama, a nešto o tome je govorio i kolega Lenart u ime kluba, jer najčešće u turističkim zajednicama su ljudi koji su po političkoj liniji došli, koji se nisu bavili turizmom i koji nemaju znanja ni potrebne vještine da bi se adekvatno bavili turizmom, a i razvojni projekti koje su kreirali su podložni političkom utjecaju jer je predsjednik skupštine turističke zajednice aktualni župan, gradonačelnik ili načelnik. I zato je i rekao, i ja to ponavljam, treba odmaknuti politiku od toga, treba stvarati taj turistički menadžment u tim turističkim destinacijama, pogotovo na kontinentalnom području jer ga trenutno nema ga dostatno, nemaju znanja i vještine, a niti im netko prilazi i pokušava ih educirati, stvarati prave turističke menadžere u tim područjima. I zbog toga što ih nema, što nismo dovoljno predstavili niti Ilok, niti Vukovar, pa niti Slavonski Brod, a pogotovo našu Zlatnu dolinu u Požeškoj županiji, nismo te potencijale iskoristili, a još želim također reći da imamo niz manifestacija koje se tokom godine odvijaju u tim lokalnim zajednicama, regionalnim zajednicama, poput pokladnih jahanja, poput Vinkovačkih jeseni, Đakovačkih vezova gdje predstavljamo taj naš potencijal, baštinu i naše autohtone pasmine i mislim da bi moralo Ministarstvo turizma poraditi na tome sa vodstvom turističkih zajednica iz Slavonije da te manifestacije kvalitetnije popratimo. Jer mi se tamo okupimo, lijepo se zabavimo, ispjevamo, pokažemo nošnju, ali kome? Uglavnom sami sebi. Zašto to nije Ministarstvo turizma te manifestacije kvalitetnije pomoglo na način da se dovedu gosti na njih? Naravno, nije to posao ministarstva, ali postoje putničke agencije, turističke agencije koje to rade, međutim njima to nije profitabilno jer taj program se teško prodaje. I zato je sugestija moja bila u replici državnom tajniku, a i sad ponavljam, da se osmisli projekat da se putničkim agencijama, turističkim agencijama sufinancira po svakom dovedenom gostu. Ako se već ide na privlačenje turizma na moru, onda se mora ići i na privlačenje gosta u Slavoniju, Baranju i Srijem i druge nerazvijene turističke krajeve, a to neće doći samo po sebi, rekao sam, treba dalje razvijati te turističke destinacije kroz razvoj menadžmenta, ulaganje u taj menadžment, ali i davanje njima alata da kroz potpore, kroz ravnomjerniji raspored ovih sredstava iz Fonda za nerazvijene kojeg mi iz HSS-a predlažemo da ne bude 2%, nego evo tražili smo 3,5% amandmanom, da ga prihvatite i nije dobro da samo ministar pravilnikom određuje kome i kako će se dijeliti ta sredstva, pogotovo da se tu ne mogu javiti i turističke zajednice jedinica lokalne samouprave, mislim da bi to trebalo promijeniti da se stavi da mogu i one participirati u tim natječajima, ali to su još uvijek premala sredstva ukoliko nećemo mi iz drugih izvora financiranja potpomoći ova nerazvijena područja, jer čuli smo već od kolega iz Istre sa tih par tisuća kuna što će oni dobiti mogućnost sufinancirati nekakav projekt, to je puno premalo da bi ozbiljnije razvili kontinentalni turizam, a to nam je važno ne samo zbog turizma i turističkih brojki, nego da očuvamo život na tim prostorima. Jer poštovani državni tajniče, najveći broj iseljavanja mladih ljudi, obrazovanih ljudi je zbog toga što ne mogu naći radno mjesto, što ne mogu na svom pragu prodati svoje kulin, svoje vino, zbog toga što je PDV i dalje 25% na uslužne djelatnosti i što nije prihvaćeno da se smanji PDV na naše prehrambene proizvode da budemo konkurentniji u odnosu na okruženje. I zato neće biti ni rasta turističkog prometa, a svakako bi bilo dobro da osmislite projekt kako ljude sa autoceste skrenuti u Slavonski Brod, Vinkovce, Ilok, a o tome niste radili ništa. Hvala lijepo.